A na samom početku ugostit ćemo goste iz Gorskog Kotara. Oni će nam najaviti dva natjecanja, ako sam ih dobro pobrojala u sanjkanju. S nama su, evo krenut ćemo, gospodin Ivica Urbanc je trener u sanjkaškom klubu Prepnek. Tako je. Dobar večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Patricija je isto članica tog kluba, ali je i juniorska reprezentativka Hrvatske. Dobar večer i tebi. I Đurđa Malnar je direktorica turističke zajednice općine Lokve. Dobar večer. Dobar večer i hvala na pozivu. Evo, krenut ćemo, Đurđa, od vas. Vi ste i prošli vikend, a nakon toga i ponedjeljak također imali neko natjecanje, pa kako je bilo? Bilo je lijepo. Evo, vremenski uvjeti nisu nam dopuštali, znači, prvi termin koji smo zapravo zacrtali, a to je bio petak i subotu. U petak smo planirali, znači, županijsko prvenstvo u sanjkanju na prirodnim stazama za osnovne i srednje škole, pa smo tako taj termin prebacili u ponedjeljak kad su dječice u školi. A isto tako, znači, Kup Hrvatske u sanjkanju na prirodnim stazama trebao se održati u subotu, ali smo stazu napravili za nedjelju, tako da smo prebacili, malo smo iz... Ali to nije ljudima bio problem, znači svi oni koji se vole sanjkati, koji vole ovakav oblik druženja, oni prate naše stranice, naše objave i dolaze nam. Evo, moramo reći da je, iako su snježni uvjeti bili, mislim, snijega je bilo jako, jako puno, vrijeme je bilo izvrsno, bilo nam je puno natjecatelja. Evo, u nedjelju, znači na Kupu Hrvatske je bilo 50 natjecatelja, dok je u školi bilo 70. To je jako lijepo, s tim da bi dala naglasak da su to bile samo osnovne škole Gorskog Kotara. Pa evo, nadam se da će nam se sljedeće godine, zapravo možda još i ove godine, ako budemo nešto organizirali vezano za škole, da će nam se pridružiti, znači, škole sa područja Rijeke, Riječkog prstena, Primorja i, znači, cijele naše županije. Evo, dakle, to je sad malo za ipak ozbiljnije dvije utrke. Dakle, četvrta utrka Kupa Hrvatske u sanjkanju na prirodnim stazama i utrka zimskog kupa. Koliko vi sad očekujete sudionika? Pa, mi se nadamo da će brojka biti na razini prošlotjednih. Znači, kako ova zimski kup ide sve dalje i dalje, tako interes sve veći. Ovaj vikend je najavljeno odlično vrijeme i vjerujemo da će i ova četvrta, a i peta utrka zimskog kupa, koja će biti u Kupjaku uvečer, biti dobro posjećena. Patricija, jesi spremna? Jesam. Jesi trenirala? Pa, treniram, evo, već 4 vikenda za redom. Jesu bila sva 4 vikenda snijeg ili nisu? Bilo je. Znači, natjecanja su organizirali na Vrbovskoj poljani i u Lokvama. Evo, kako si se ti počela baviti sanjkanjem? Možda to nije neobično za Gorski Kotar, ali kako si odlučila se baš aktivno baviti? Pa... Zašto baš sanjkanje? To je bilo prirodno. Pa to u Gorskom Kotaru nekako snježni sportovi i to uopće nije neobično za Gorski Kotar. Tako tražila sam neki sport koji bi meni dobro pasao i našla sam, znači, sanjkanje. Ali evo, sad si postala i reprezentativka, juniorska, bila si i kadetska. Dakle, imaš dobre rezultate iza sebe. Pa da, ali iza toga je puno treninga. Evo, možeš nam izdvojiti neke svoje uspjehe, lijepo, pohvali se. Pa, najviše uspjeha imam na ljetnom sanjkanju. Znači, bila sam 2016. na Europskom prvenstvu druga. I... prošle godine u Švicarskoj šesta na svjetskom prvenstvu. Evo, kažeš ljetno skijanje, koja je to razlika onda između ljetnog sanjkanje. I... sanjkanje, pardon. Između ljetnog i zimskog sanjkanja. Pa na ljetnom sanjkanju imamo, znači, kotače na sanjkama i malo su niže sanjke od ovih. I tehnike su većinom iste, ali ima nekih malih odmjera. Evo. Gledamo i na ekranu ovo ljetno. Koje je tebi draže? Meni iskreno draže je ljetno. Mogu više trenirat. Imamo u Lokvama stazu i samim time postižem bolje rezultate. Ma da, interesantno je to. U stvari, mi smo krenuli iz zimskog sanjkanja. Jednostavno... To je ono da si produžite sezonu. Krenuli smo iz tog zimskog sanjkanja. I zbog toga što u Gorskom Kotaru stvarno obiluje snijeg i postojala se već nekakva tradicijska natjecanja, i onda jednostavno kako je taj interes za to sanjkanje na prirodnim stazama rastao kod nas, tako smo pronašli i ovaj oblik ljetnog sanjkanja koji je izuzetan. No, međutim, ono što je vrlo važno za reći, mi očekujemo
Znači da će Patricija upravo u zimskom sanjkanju ostvariti dobre rezultate, jer eto 2020. godine ljetna olimpijada mladih je u Lozani i taj sport ulazi u taj olimpijski sport mladih i nadamo se da će Patricija tamo nastupiti. Mi smo donijeli ovdje sanjke koje su carving sanjke, to su jedne posebne sanjke koje su napravljene, znači, pa za sanjkanje na prirodnim stazama u zimskim uvjetima, a ovo što se sada vrti upravo na TV-u, to su snimke sa svjetskog prvenstva u Grindwaldu u Švicarskoj, gdje je Patricija nastupila u seniorskoj kategoriji i zauzela 6. mjesto. To je zaista zavidan uspjeh. Da, kako se ovdje radi o tome što mi imamo vrlo specifičan snijeg u Gorskom Kotaru, mi smo na svega 20 km daleko od vas, primorja, mora i te nekakve obale, onda imamo i problem sa izradom snježnih staza zbog toga što je velika vlažnost zraka i vrlo teško je postići nekakve uvjete koji bi zadovoljavali jedan ozbiljan natjecateljski program. Tako da Patricija, kada se, što se tiče baš zimskog sanjkanja, ona mora, znači, ići van Hrvatske na treninge i na natjecanja, što iziskuje i velike financijske izdatke. Ono što, evo, gledamo i na, da, snijegu. Evo je snimka iz Italije, znači iz Val di Fiemme, gdje mi eto koristimo svaku mogućnost da treniramo i jednostavno donijeli smo odluku zajedno u suradnji sa općinom Lokve i turističkom zajednicom i Hrvatskim sanjkaškim savezom da u Lokvama pristupimo izradi jednog nacionalne sanjkaške staze koja bi, znači, pružila one uvjete za Hrvatsku koji su mogući kako u zimskom, tako i u ljetnom sanjkanju. I evo upravo produkt tih svih naših višegodišnjih nastojanja je to da mi danas možemo na vrlo malo snijega organizirati već natjecanja u sanjkanju. I upravo zbog toga to je najuređenija sanjkaška staza za prirodno sanjkanje. Znači, to nije komercijalna staza, znači to je natjecateljska jedna staza koja, znači, omogućava natjecateljima da se mogu što kvalitetnije i bolje razvijati, a turističkoj zajednici da pronađe određene komplementarne sadržaje koji će omogućiti jednu turističku nadogradnju koja će tada taj sanjkaški sport ne samo držati kao sport nekakve manjine, nego jedne široke rekreacije, zašto Gorski Kotar zasigurno sa svojim prirodnim lokacijama, tradicijskim lokacijama gdje su se odvijala sanjkanja, ima jako puno. Evo Đurđe, dakle, i ne ljeti, ali u proljeće, dakle, organizirate i natjecanje za ljetno sanjkanje. Tako je, u 5. mjesecu organiziramo sanjkanje na kotačićima. Evo, moram reći da je to, iako je i sanjkanje prirodno ovo zimsko, atraktivno ovo ljetno, zapravo proljetno je još atraktivnije. Ljudima je to jako zanimljivo i evo i mediji su prepoznali to i zapravo zahvaljujemo se svima koji nas prate, a najviše naravno tu su inicijatori svega toga, Sanjkaški klub Prepnek koji se evo ne da, koji sve to organizira i koji nam zapravo uz sanjkanje i uz to da nam klince koji žive u Lokvama u Gorskom Kotaru diže i zapravo ih uključuje u taj oblik rekreacije i zapravo sporta, zapravo dovodi nam puno, puno ljudi koji nam dolaze i koji vole, kažemo, ovakav oblik druženja. Evo za sutra, za subotu, imamo najavljenu utrku. Zvali su ljudi i iz Zagreba, i iz Karlovca, evo iz Rijeke, javili su nam se ljudi i iz Istre. Tako da smo zaista taj sport zapravo su prepoznali svi oni koji žele da njihova djeca ne provode vrijeme uz kompjutere u kućama, nego da dođu na otvoreno. Ovo, prošli vikend, da mi kažem, bilo izvrsno vrijeme, nadam se da će tako biti i sutra, da ćemo se svi lijepo podružiti. Evo, imamo jedan veliki minus. Naime, u Lokvama na samoj sanjkačkoj stazi postojao je prije jedan ugostiteljski objekat koji je sada trenutno zatvoren, ali evo, nadamo se, radi se na tome da se to otvori i nadam se da će se u skoroj budućnosti
budućnosti, znači do sezone taj objekat otvoriti i da ćemo zapravo sanjkaška staza biti onakva kako smo i zamišljali, znači u sanjkanje i rekreaciju, da ćemo imati ugostiteljski objekt gdje će se ljudi moći opustiti, pojesti nešto dobro, kvalitetno i da će nam se rado vraćati i ljeti, i zimi i u proljeće, i evo da će to Lokvarsko jezero zapravo dobiti na važnosti onako kako i treba. Patricija, evo vidjeli smo ove snimke, meni ovo ljetno sanjkanje izgleda onako malo čak zastrašujuće. Ja, brže, jel ideš li puno brže onda? Da, znači na svjetskom prvenstvu u Švicarskoj na jednom dijelu staze postigla sam brzinu čak od 75 km na sat. A ima li onda nekog straha ili je to sve trema, adrenalin? Pa nema baš straha jer sanjke imaju nekakvu zaštitu sa strane ako udarimo u ogradu, ne ide direktno na tijelo. Naime, radi se znači u samoj pripremi natjecanja. Patricija prelazi tu stazu nekoliko puta i traže se kritične točke na koje se mora obratiti pažnja, a kad utrka krene jednostavno mora se držati linija i nema se vremena za razmišljanje. Kako u ljetnom, tako i u zimskom sanjkanju, koje je isto specifično jer na međunarodnim natjecanjama morate znati da se vozi na ledu, a led je vrlo, vrlo tvrd i samim time bilo koja pogreška dovodi do vrlo ozbiljnih povreda. Bilo kakvih ozljeda? Nije. Rekla je Patricija za Gorski kotar, sanjkanje, to je normalno, to je prirodno, ali evo, Patricija je zapravo jedna od rijetkih u svojih kategoriji koja je ipak malo iznad. Pa ne samo to, nego Patricija je, znači, na nekakav način kada je započeto organizirano sanjkanje u Gorskom kotaru, jer sanjkanje u stvari je jedno druženje među ljudima. I kada je započelo to sanjkanje, tada su ljudi sanjkali na tradicijskim sanjkama. Zatim su se pojavile ovakve carving sanjke i ja moram reći da Patricija je bila jedna od prvih natjecateljica koja je počela nositi zaštitnu opremu. Danas, kad dođete na naša natjecanja, znači zimskoga kupa ili kupa Hrvatske, svi natjecatelji imaju zaštitne kacige, svi voze carving sanjke i oni danas jako, jako paze o nekakvoj sigurnosti. Tako da ta razina rekreativnog i natjecateljskog sanjkanja je vrlo jasno podijeljena. No, međutim, treba još puno raditi, upravo to što je gospođa Malnar spomenula, a to je da mi radimo, znači, prvenstvo za osnovne škole. Znači, naš je zadatak i cilj da proširimo natjecateljsku bazu, da stvorimo jednu respektabilnu ekipu unutar sanjkaškog kluba Prepnek, koja može biti konkurentna kako na domaćim natjecanjima, koji se za sada većinom odvijaju u Gorskom kotaru, tako i međunarodnim natjecanjima, barem u regiji. Evo, koliko će vaših članova sanjkaškog kluba Prepnek nastupiti? Gotovo svi, 25 negdje. To je dakle obaveza. Pa naravno da je obaveza, radi se o kupu Hrvatske, nije to baš ono niti bezazleno. Ljudi tu zbrajaju bodove, skupljaju bodove i vjerujte mi da nitko ne želi propustiti utrku ako želi na kraju biti vrlo visoko plasiran. Snijega ima koliko? Dovoljno? Njega ima dovoljno i predovoljno, ali mi živimo u Gorskom kotaru, na to smo ponosni i evo moramo reći da zaista je krasno ovih dana u Gorskom kotaru i svi oni koji su u Rijeci i koji nisu bili sada dok je snijeg, ne mogu to uopće zamisliti. Evo, to su zapravo zime kakve su bile nekad. I to je dakle, vama krasno. Nije previše snijega, vama je taman snijega. Nama je krasno, evo. Dakle, poziv svim evo, našim gledateljima, dakle, osim pogledati naravno sanjkanje, jedan izlet u Lokvama napraviti. Svakako, pozivamo sve ljude koji su zapravo sve one koji vole ovako kažem vid druženja da dođu u Lokve, da se dobro pripreme što odjećom, znači dobro se obuči. Da, dobro se obuči, poslije nekamo na klopu, možda u neku drugu destinaciju i naravno na večeru kupjak na sanjkanje noćno uz baklje. Ono što je vama želja je i već ste kandidirali Lokve za svjetsko prvenstvo 2019. Samo gospođa Malnar je zaboravila jednu vrlo važnu stvar reći. Neka izvade sanjke sa tavana. Aha. Neka ih dobro podmažu i neka ih dođu isprobat na jedinu ozbiljnu stazu u Hrvatskoj, a to je sanjkaška staza u Lokvama.
Naravno, mi smo, kao što ste i rekli, kako smo se više našli u tom ljetnom sankanju zbog toga što možemo više trenirati, mi smo odlučili nakon prošlogodišnje organizacije Europskog kupa u sankanju na kotačima kandidirati Hrvatsku za 2019. godine za svjetsko prvenstvo u sankanju na kotačima i nadamo se, velike su šanse da Hrvatska to dobije i da za nekakvih godinu i pol dana svi skupa uživamo u vožnjama najboljih svjetskih sankaša na kotačima. Što bi to značilo Lokvama, u turističkom smislu? U turističkom smislu jako puno. Evo, i sve ovo što se događa i sada na ovoj razini za nas znači jako puno, jer svi oni ljudi koji dolaze ostaju u Lokvama. U našim smještajnim kapacitetima, mi nemamo smještajnog kapaciteta tipa hotel, ali su smješteni u kućama za odmor, apartmanima i sobama. A evo, nadam se do 2019. to kažem, obnavlja se taj stari motel, zapravo Bistro Jezero, uz ugostiteljski objekt, da će biti i soba. I evo, vjerujemo da će na samoj stazi biti i smještenih kapaciteta. I evo za kraj, Patricija, šta ti očekuješ sutra, kakav rezultat? Pa, očekujem dobar rezultat svakako, koji ovih prošlih vikenda. I pozivam sve koji žele doći, koji su voljni da dođu na sankanje. Evo, s Patricijom ćemo i završiti. Hvala vam na dolasku. Evo, dakle, poziv našim gledateljima da sutra ako mogu dan svakako provedu u Lokvama, neće im biti žao. Hvala vam još jedanput. Hvala vam. Hvala.